Hrvatska udruga profesora francuskog jezika postoji 27 godina. Osnovana je davne 1993. godine s ciljem poboljšanja statusa u učenju i poučavanju francuskog jezika u Republici Hrvatskoj. Broji oko 100-tinjak profesora i možda ono što je važno, naša adresa je ovdje u Medijateci, Preradovićeva 5, što znači da usko surađujemo s francuskom ambasadom, institutom. Možda dodati što se organizacijske strane tiče da udruga djeluje u podružnicama, dakle po cijeloj Hrvatskoj smo organizirani u podružnice i članovi na taj način doprinose u promicanju naše udruge, a time i svoga zanimanja. Što je zapravo onaj pravi istinski cilj udruge? Povezati se međusobno, surađivati, pomagati jedni drugima, jer profesori francuskog jezika imaju zapravo jednu izazovnu ulogu u ovim vremenima. Poučavati francuski i ostati motiviran, ostati moderan profesor nije lako. Dakle, organiziramo razne seminare, radimo na projektima za poboljšanje kvalitete poučavanja. Sudjelujemo u svim isto stručnim usavršavanjima Agencije za odgoj i obrazovanje, ministarstva i instituta, Francuskog instituta i Francuske ambasade. Radimo isto tako i vrlo smo vrijedni u svim europskim projektima kao što su Erasmus i e-twinning. Znači, započeli smo sa jednim velikim projektom od 2014. do 2017. godine nove tehnologije u nastavi francuskog jezika. Nastavljamo nakon toga sa međunarodnim projektom Eurom 5. To je učenje 5 romanskih jezika. Radili smo to 3 godine, a sada imamo projekt Si j'étais prof. I budući projekt koji ćemo raditi, to je frankofono kazalište srednjoškolskih učenika. Zapravo postala sam članica udruge na nagovor drugih profesora francuskog i jako mi je drago što sam postala članica udruge jer sam upoznala ne samo profesore iz svoga grada, već i iz drugih gradova i na taj smo način ušli u neku vrstu suradnje. Družimo se i skupa se potičemo i pokušavamo raditi na našem lijepom francuskom jeziku. Možda bih još dodala jednu rečenicu da poučavanje u Republici Hrvatskoj ima dugu tradiciju. Dakle, ove godine, odnosno sljedeće, Francuski institut slavi 100 godina postojanja. I naša veza nije samo sa ambasadom, nego i sa sveučilištem u Zagrebu, sa Filozofskim fakultetom i sveučilištem u Zadru, jer zapravo naši profesori dolaze iz tih sveučilišta. I još bih dodala da je naša udruga članica Međunarodne federacije profesora francuskog jezika, zahvaljujući kojoj provodimo projekte. I stoga vas, dragi profesori francuskog jezika, pozivam da postanete članovi naše udruge i da zajedno radimo projekte.